Mars u blizancima donosi sreću za ova dva znaka. Ostvaruje sve što poželite, ljubav dobija novi sjaj. Od 4. marta planeta Mars se našla u znaku blizanaca. Mars je planeta akcije pa će donijeti mnoge promjene u naše živote. Donijet će nam nova poznanstva, nove poslovne prilike, ali i zanimljive susrete na ljubavnom planu. S obzirom da je planeta akcije, unijet će i malu pometnju. Ovo je period u kome sve zavisi od komunikacije i moći ubjeđivanja. Ukoliko ste snalažljivi i komunikativni, dobit ćete sve ono što ste zamislili. U ovom periodu više se oslanjajte na sreću nego na znanje. U periodu vladavine Marsa uspjeh svakom od nas zavisi od prilagodljivosti novonastalim situacijama. Sve će se dešavati brzo, a na vama je da iskoristite svaku priliku za napredovanje. Problem može da nastane ako su nam ciljevi preveliki i ako precijenimo sebe. Ovaj astroperiod najviše će utjecati na blizance. Osobama rođenim u ovom znaku će sve ići od ruke, a nećete morati da uložite puno truda. Također veoma povoljno će djelovati i na ribe, a najveći utjecaj osjećat će se na polju ljubavi. Zauzetima će cvjetati ruže u vezi dok postoji velika šansa da oni slobodni upoznaju osobu koja će ih zaintrigirati. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!